Uvijek je veselo u studiju Z1 televizije kad je ova emisija u pitanju. Evo nas ponovno tu smo. Dobar vam večer, gledateljice. Dobar vam večer, gledatelji. Evo emisije Nado koncept liječenja. Jedna standardna ekipa je ovdje u studiju. Svi su gosti dobrodošli i svi su gosti dragi, ali kada su njih trojica ovdje u studiju, onda osmijeh ne silazi s lica. Želimo vam približiti ono što rade Nado centar. Tu su liječnici i tu je ravnatelj Nado centra. Pa krenimo redom, gospodin Gojko Buljat, profesor, doktor. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer vama i gledateljima. Nije vas bilo prošlog tjedna, nedostajali ste mi ovdje. To je više sile. Da, kako ravnatelj kaže, tako će biti. Tako je. Znači, ravnatelj se zove viša sila. Tako je. Dobro. Pozdravit ću i gospodina Miroslava Buljana, primarijusa, ortopeda. Dobar vam večer, dobrodošli. Ni vas nije bilo prošli put. Opet viša sila. Opet viša sila, da. I pozdravimo višu silu, šalu na stranu, gospodin Bernard Dikšić, Nado, ravnatelj Nado centra. Dobar večer i vama. To mi uvijek mijenjamo, dobar večer ovaj svima. Mi uvijek mijenjamo malo gosta da budemo zanimljivi, aktualni i tako je. Da, puno stvari pripremamo. Znam da je tako. Htio sam šalu koju smo imali prije uključenja kamera prenijeti gledateljicama i gledateljima, a kad smo kod vas, onda vas pozivam ovoga trenutka da se putem brojeva telefona uključite u program i da kažete koji imate zdravstveni problem. Ako je vaš zdravstveni problem vezan za bolove u križima, tu su liječnici, mogu s vama porazgovarati, možda vam mogu pomoći. A sigurno će vam pomoći ako se obratite Nado centru. Kad se uključite u program, budite toliko ljubazni, ostavite vaš broj telefona i ostavite vaše podatke. A već tijekom sutrašnjeg dana možete pozvati Nado centar, reći da ste bili u programu i dobivate jedan besplatni tretman i besplatni pregled. Jesam li u pravu? Ovisno o potrebi. Da, ovisno o potrebi. Kada se uključujete u program, još jedna informacija na samom početku, kada se uključujete u program, bilo bi potrebito da pripremite vašu liječničku dokumentaciju, da kažete vašu dijagnozu bolesti. Ako dobro se ne baratate, ne govorite dobro latinski jezik, to nije nikakav problem. Liječnici su tu, razumijet će sigurno. Zašto to vas molimo? Zato da bi komunikacija između vas i nas išla dosta brže. I nemojte ići do detalja, to možete reći u Nado centru. Vi možete dati drugo mišljenje, ili tako? Tako je. Ja u Nado centru imam ambulantu i u ambulantu uglavnom dolaze pacijenti koji žele drugo mišljenje. Da li operirati, da li ne operirati? Da li ovakav tretman, da li... Ispričavam se što vas prekidam. To znači, gospodine Buljat, da ja mogu donijeti svoju zdravstvenu dokumentaciju i zatražiti od vas drugo mišljenje. Tako je. U svijetu je uobičajeno da ljudi traže drugo mišljenje. To je bez uvrede, kad jednom napišem nalaz, ja iza njega stojim, taj pacijentka može odnijeti bilo kome, bilo gdje, da čujemo i mišljenje od tog drugoga liječnika. Uh-huh. Smatram da je to u redu i korektno i da bi trebalo na taj način komunicirati da ljudi budu više informirani i da potvrde mišljenje onog doktora kod kojeg su u prvom momentu bili i da se ta mišljenja slažu. Uglavnom, ako se ne slažu, onda sam pacijent odabere doktora kojeg smatra da je više blizak u toj problematici koju on ima i nalazima koje je on donio. Mm-hmm. Gospodine Buljat, u čemu mi sve možete pomoći? Za što ste vi stručnjak? Ja sam prvo završio kirurgiju pa neurokirurgiju, ali ono s čim se cijeli život bavim, to je problemi kralježnice. Normalno kad sam neurokirurg, operacijsko rješavanje problema kralježnice. Znači, ono što sam cijeli život radio i gdje sam se usavršavao, to su problemi kralježnice. Bolesti kralježnice. Primarius Buljan. I to je vaša struka? I to je dio moje struke. Dio vaše struke. Kad govorimo o ovome drugom mišljenju, uh-huh, pa mi smo i kolege i suradnici i razgovornici. Uh-huh. I razmjenjujemo mišljenja i ne moramo se slagati ako idemo istom cilju, a drugačijim metodama. Uh-huh. Prošli tjedan, evo, možda će se gospođa ako gleda i prepoznati ovdje, imao sam jednu zanimljivu pacijenticu koju ja ne gledam dokumentaciju. Sve stoji na stolu, ja prvo sam pogledam bolesnika, velim svoje mišljenje, a onda zajednički listamo šta je bilo rečeno. I bila je gospođa koja ima sve indikacije za operacijski zahvat. Ja sam je poslao kod
profesora Buljata da i on to da svoj placet, ali ja sam se odlučio za neoperativno liječenje u tom trenutku, jer gospođa nema bolova, nema znakova pritiska na živac, nema kašalj joj ne smeta. Nju smeta što je pada stopalo. Sjećam se tog uključenja. Prošlo je, emisija je bilo prije 14 dana. Nije to bilo. To je sad se desilo prošli tjedan. Mm-hmm. Sad ovaj tjedan, stvari, ponedjeljak. I sad gospođu smeta što je pada stopalo. Na magnetskoj rezonanciji ima disk koji je iscurio u kanal. I sad se razmišlja ovako, ko zna od kada je njoj ta pareza i hoće li se ta pareza nakon operacije popraviti? Jel? Dih se može resorbirati. To je sva indikacija za kirurško liječenje. A kako će biti sad posljedica toga liječenja, to sad nas obojicu zanima. Hoće li se taj živac peroneus oporaviti ili neće, ili to je zločeste živa što se veli. Dobro, ako njega se ne dobro razumije, možemo onda dobiti i treće mišljenje. Tako, možemo. Mi razgovaramo i... Pacijentica ima disk koji je izišao između četvrtog i petog kralješka. Uh-huh. Znači, kompletno izišao, pritisnuo korijen živca. Došlo je kao posljedica toga, u prvom momentu je bio bol. Ali kasnije je taj bol prestao i ostala je slabost stopala, odnosno ne može hodati na petama, na prstima, i ne može stopalo do kraja k sebi. To je, može se stručnim rječnikom kazati, pareza nervus peroneusa. U anamnezi to traje jedno dva i pol mjeseca. Međutim, ukratko bih kazao ono indikacije za operaciju. Ono što je pristupačno gledateljima. Da su smetnje mokrenja kod izlaska diska bile, to sam trebao operirati jučer. Toliko je hitno. Kad padne stopalo, to je pareza peroneusa, to trebamo operirati danas. A bol mogu sutra ili nikada. Znači, uglavnom, neurološki deficit je indikacija za što hitniju operaciju, odnosno operacijsko liječenje. I to je eto jednim jednostavnim rječnikom da pacijenti zapamte i da na taj način razmišljamo. Sad, sigurno da je pitanje vremena, što veli primarius Buljan. Prošlo je ipak jedno vrijeme, jedno dva i pol mjeseca. Da li će se to stopalo oporaviti, to nekad ne možeš i da isti dan ne možeš garantirati, ali treba u svakom slučaju pokušati. Posljedica pritiska na korijen živca, jakog pritiska, je ta pareza peroneusa. Normalno da je bol prestao, ali je nažalost zaostao neurološki deficit. Eto, tako da mi surađujemo, kao što vidite, u istoj kući mi imamo, šaljemo jedan drugom po drugom mišljenje. Više to ljudi, je dobro. Više to, ljudi, to je više dobro. Zna. Četiri oka više vide. Da. To je, ali recite mi onda na kraju, tko presudi? Pacijent. Da. Vidi se da ste timski igrači. Režija, molim vas lijepo, ako možemo dobiti brojeve telefona na ekranu, to će biti poziv gledateljicama i gledateljima da se uključuju u program i sudjeluju s nama u kreiranju ove emisije. Dok se netko ne javi putem brojeva telefona 6681668, to je za vas koji nas čujete, a ne vidite, i 6681666, dakle, možete se uključiti putem tih brojeva, predznak 01. Gospodine Nikšić, Nado. Mogu ja neki komentar? Ja sam uvijek iz operative, pošto mi, da kažemo, radimo. Ja? Ovako, baš se sjećam kad sam tek došli u Zagreb prije 4-5 godina i sada jedan pacijent kojem je palo stopalo potpuno, znači potpuna pareza peroneusa, kaže, bio je kod jednog neurokirurga u jednoj ustanovi zdravstvenoj i to je naravno za operaciju, što je rekao primarius Buljat, da kad je palo stopalo nema se šta puno razmišljati, treba raditi operativni zahvat. Međutim, taj pacijent nije htio da se operira. I neće. On njega to strava i ovaj kaže, ne znam šta bi, negdje on čuo, kaže, a došli su neki Nado centar, pa kaže, a probajte tamo, pa eto, odite, vidite. I sad je čovjek došao, ali doslovce tu nogu, neću reći, nosi. Jel? Ja mislim, pa kud nam je baš takvog pacijenta poslao prvi puta taj neurokirurg, jer ipak nešto želiš i dokazati, da šta, ipak nešto možeš i nešto znaš, a poželjeti slučaj, mislim, neću reći katastrofa, ali što se toga tiče, zaista i mi, ono, misliš, da je za operativni zahvat. I sada čudo bude, neću, mislim, čudo da bude stvar veća.
Mi napravimo 3 dekompresijske terapije. 3, ne 103. I čovjek pred nama čuči, diže se, ide, sve potpuno funkcionira. Mi isto ne možemo vjerovati. Ja sad kažem, aj sad odete vi kod toga neurokirurga da on to vidi. Jer reko, i nama je to čudo. Dakle, kad su akutne, sada ja to kažem, akutne, ovo se sad radilo 2,5 mjeseca, pa se ne zna da li će zaostati deficit, neće. Tu sad može biti, eto, nagađa. Međutim, dakle, čak i u akutnim slučajima gdje je palo stopalo vrijedi, prvo neoperativno probati i zaista onda, ako... Ne može, ne može, jer nekad je toliko oštećenje diska i prolaps i tako dalje da zaista nema drugog načina nego operativno. A vrijedi imati gledatelja u programu. Dobar vam večer. Halo. Dobar večer želim. Svako dobro, izvolite. Pozdravio bih sve prisutne. Imam diskopatiju L2, L4 i strašne bolove u donjem dijelu leđa. Zanima me, možete pomoći šta? Hvala vam lijepo. Otkud se javljate, molim vas? Zagreb. Ostavite vaše podatke za standardna procedura koju ponavljam kao papagaj. Bolovi, sam kažem, recite samo gdje su bolovi, gospodine? U donjem dijelu, dole, trtica. Dobro. Ostavite vaše podatke da čujemo. Primarius Buljan, što kažete? Pa ja mislim da bolesniku u svakom slučaju možemo pomoći. Ovo je gotovo idealan slučaj za našu dekompresijsku terapiju. Jel, ako su bolovi ostali lokalizirani samo u predjelu križa, jako on govori i o trtici, mi moramo razlučiti kod pregleda da li se radi zaista o diskopatiji, dakle leziji diskusa, ili se radi o artrozi malih zglobova. Ljudi zaboravljaju da se težina tijela ne prenaša preko ovih debelih korpusa. S druge strane, postoje mišići koji drže ravnotežu da kišma stoji ravno, pa se težina prenaša preko malih zglobova. I oni su uvijek preopterećeni i u većini slučajeva su oni izvor bolova, a to je i lakano dijagnosticirati. Nek se gospodin nakašlje, ako ga ne zaboli, već su suspektni mali zglobovi, ako ga zaboli, suspektna je diskus. Mm-hmm. Gospodine Nikšić Nado, ponavljamo iz emisije u emisiju, to gledatelji ne moraju znati, a ni voditelj. Što bi zapravo bila dekompresijska terapija? Pojasnite to za one koji ne znaju. Dakle, idemo logično. Postoji nam kompresija i postoji dekompresija. Dobro, što znači? Ali za one koji ne znaju. Dakle, kompresija, sam da taj pojam razjasnimo. Dakle, kompresija je uvijek nekakav pritisak. Ja? I sad imamo kompresiju na taj korijen spinalnog živca, koji može biti zbog razno raznih razloga. Najčešće je zbog ispupčenja diska, puknutog diska, pa izlaska te jezgre i tako dalje. Dakle, pričamo sad, dakle, ima neki uzrok kompresija. I sada, taj se problem mora riješiti. I postoji dekompresija. Postoji operativna dekompresijska terapija, dakle gdje se odstranjuje operativnim putem taj sadržaj, dio koji radi pritisak, ili neoperativno. Uh-huh. Ovo što mi radimo je neoperativno. Dakle, nastojimo prilikom takvog jednog oštećenja taj sadržaj jednim prirodnim putem, odnosno vakuum sistemom, vratiti na svoje mjesto. Znači, isto kao kad se ljubimo ili pijemo iz slamke, pa uvlačimo, dakle, razimo razliku tlaka između jednog mjesta i drugog, gdje se onda to uvlači. Ako je sadržaj ispo, radimo razliku tlaka da se vrati taj sadržaj na svoje mjesto. Što je on akutniji, taj upalna, taj proces koji zatvara, da kažemo, tu rupu, brži i lakši. Što je to kroničnije, taj proces zatvaranja je teži ili nemoguć. Je li to bolno? Ne. Dakle, u 99 slučajeva čak je ljudima ugodno. Može biti bolno poslije ukoliko ima upala i skraćenja, recimo, na primjer, šijadičnog živca koji se od iritacije upalio. Živac, to se mogu primarijus i poslije malo ispričati, dakle, živac ne voli nikakav pritisak i već vrlo mali pritisak od 10% koji smanjuje prokrvljenost, ga bitno oštećuje, izaziva bolnost, upalu i tako dalje. Prilikom upale živac se skraćuje i sad mi kad radimo određene te terapije dekompresijske, možemo malo, da uvjetno kažemo, iziritirati živac, da potaknemo njegovu prokrvljenost. Uh-huh. To izaziva malo bolnost, ali poslije toga pad bola, onda bude lakše. Jel? Pričamo o jednom prosječnom problemu. Dakle, može biti ili samo gdje je ostao pritisak i neki deficit neurološki, ili može biti i upala, pa onda ima i bola dodatno. Jel? Može se, dakle, to iskombinirati. Kod toga nastupa normalno, nije samo gledajući mehanički kompresija ili pritisak na korijen živca. Isto tako izlaskom diska, nukleus pulposusa,
kanal ili korijen i u područje korijena živca, tu dolazi izlaskom diska i do kemijske reakcije. I ona dosta djeluje na sam bol. Ne samo kompresija, ne samo pritisak, tako da sigurno da i o tome treba voditi računa. Sigurno da sam bol je, da se riješi dosta konzervativno tom distrakcijom ili dekompresijom. I sigurno da je to metoda koja nije bolna i u većini slučajeva i dovodi do dobrih rezultata tamo gdje je to indicirano. Malo prije smo govorili da se neke stvari ne mogu riješiti na ovaj način konzervativno, osobito kod onih koji, gdje je prisutan neurološki deficit i da je tu potrebna operacija. Mi to dijelimo, mi se o tome razgovaramo i mi na taj način razmišljamo. Daću reći primarju Zbunjan vama, samo signaliziraju mi iz režije da nekog imamo pokret telefona. Halo? Dobar večer. Hvala vam na strpljenju. Dobar večer. Večer i vama, izvolite. Stanić pri telefonu. Izvolite, gospodine. Pozdravljam gospodu doktore i pitao bi, vozač sam umirovljeni, 43 godine sam vozio teretne kamione. Boli me koljeno, godinu dana odam kod doktora, a neka hrskavica, nešto se pojelo. Da li postoji mogućnost tu kakve popravke? Ne boli me kad ležim, ne boli me kad sjedim, ne boli me kad vozim auto, samo me boli kad hodam. Hvala vam lijepo na uključenju. Slušamo odgovor. Pitanje je vjerojatno upućeno meni. Već sam položaj vašeg tijela u kabini, rekli ste da ste vozili kamion, je neugodan. Vama su koljena gotovo pod pravim kutem, jer kabina nema dužinu da noga može biti pružena. Prava vožnja je kad vi ležite ugodno, kad su noge pružene, koljena opuštena. U ovom položaju u kojem ste vi u kabini, to su kamionske kabine, to su traktorske kabine, koljeno je pod velikim kutom fleksije i dolazi do struganja između ove male kosti ivera patele i donje kosti femura. Onda je otežano čučanje, klečanje, hod uz stube, niz stube, uz brdo, niz brdo. I pomoći svakako ima. To se vidi i na rengenskoj slici, već se po običnoj slici može vidjeti. Da, gospodin, problema pri hodanju. Vjerovatno ovo što sam rekao, uzbrdo, nizbrdo, ustube, nistube, osobito nistube, nizbrdo, jer tu su sile opterećenja jake. Pomoći ima? Pomoći ima, svakako. Dobro. Javite se već sutra u NADO centar, ostavite podatke u režiji, to sam molio vas, a i gledatelji telefonom koji će se tek uključiti. Da, telefonom. Da se naruči, jer se dođu se javite da se možete naručiti već u NADO centar i primit će vas vjerojatno već tijekom tjedna. Htjeli ste nešto dodati primarius Buljan? Kad je profesor Buljan spomenuo ono kemijske promjene. Da. Ja sam negdje prije dva mjeseca ovdje spomenuo u jednoj emisiji da dva ista oštećenja diskusa. Jedan bolesnik ima smetnje, drugi nema. Onaj koji se nalazi u kiseloj sredini, dakle govorimo o cijelom metabolizmu tijela, govorimo o prehrani, taj izaziva bolove. Ovaj drugi puno manjeg intenziteta bolove. Dakle, to je jedna od vrsta kemijskih procesa u našem tijelu, jer mi naginjemo zakiseljenju, a naš normalni milje nije kiselj, on je lagano alkalni. I velim, zato je prehrana i tome možemo posvetiti jednu... Zbunjan, kad vi kažete mi, na koju dob to mislite? Mama, na sve. Na sve. Koji se bave dotim problemom. Da, i koga boli. I koga boli. Dobro. Režije, molim vas ovoga trenutka ako možemo pogledati jedan kratak prilog. Riječ je naime o svjedočanstvu, pa možemo to malo prokomentirati. Hvala. Ja sam Sabina, dolazim iz Slovenije, iz grada koji se zove Krško. Stara sam 15 godina i imam skoliozu. To sam i rekli kad sam bila na pregledu, za školski pregled. I kazali su mi da idem k doktoru i doktorica mi je kazala da imam skoliozu. Onda je moja mama gledala po internetu šta je ovo i šta se može narediti s ovom i našla je ovaj NADO centar i mi smo onda se odlučili i došli ovdje i počeli su me zdraviti i sada sam bolje, vidjela sam zato što sam imala slikanje.
moje kralježnice i sada sam bolje i vježbam svaki dan i se trudim puno. Meni se sviđa raditi s Antonetom, vrlo je zabavna, prijazna, ona je super učiteljica i trenerica i doktorica i sve. Meni nije baš teško vježbat, mislim je malo teško kad vježbaš, ne znam, ako bi vježbala 50 puta. Nije to sad nešto super osjećaj, ali znam da ja to moram, da hoću bi se osjećati bolje. Ja vidim ovaj progres, napredak, ja vidim sa ovom slikanjem koji imam svake dva mjeseca. I ja to vidim kako se moja kralježnica ide na bolje. Prije je bila tako, sad je malo man, sad je bolje ravna. I ja to vidim ovako. I vidi se da imam ja skoliozu po mojim tjelesu, vidi se da imam ovaj struk bolj unutra i ovako. I vidim, ja osjećam ovaj napredak, zato što mene nije nikad bolelo, ali sad ja čutim da mi je bolje, da se mogu bolje držati i da mi je nekako lakše. Dolazim iz Brežic, zovem se Mojca. Dolazim s problemom u križu i ovdje u vratu. Dolazim ovdje na terapije, sad sam završila 10 terapija na križu, a danas sam bila prvi put na rastegovanju vrata. A za ovu terapiju kazala mi je prijateljica iz Krškega, inače iz Slovenije, i vrlo sam i zahvalna za ovaj savjet. Nakon terapija se osjećam vrlo umorno i terapeuti isto kažu da nakon dolaska doma treba odmarati, što manje raditi, i ja ih uvijek slušam i mogu kazati da sad nakon toliko terapija odmah nije bilo dobro. Ali sad, kad se je to izvršilo, i sad osjećam puno bolje. Ovdje su svi jako ljubazni, prijatni, mnogo ima, daju savjeta, i tako da se ovdje vrlo dobro osjećam. I sad kad dolazim na terapije bolj poredko, pa kad dolazim opet ovdje, čini mi se kao da bi došla među svoje ljude, se pravi jako domaće. Vidjeli smo jedno od svjedočanstva, vidjet ćemo još jednu u ovoj emisiji. Što smo zapravo gledali, primarius, Buljan? Sada? Da. Sada smo gledali jednu terapiju, recimo, krivog držanja. Skoliotičnog držanja, to smo imali jedno prije mjesec dana cijelu emisiju o skoliozama, koje mogu biti strukturalne, dakle, koje su teško za liječenje. I ova metoda, ja sam i neki dan jednom skupu pričao o raznim metodama liječenja tih skolioza, ali ne možete vi skoliozu u cijelosti ispraviti. Jer ovakva skolioza, ko što ima ova djevojka, ona je trodimenzionalna, u tri ravnine. Dakle, ona je savinuta ovako, ona je rotirana i još je torkvirana i su segmenti u sebe. Kada se ta kralježnica rastegne, onda se sve dovede u najpovoljniji maksimalni položaj. I to se ponavlja iz tjedna u tjedan, dva puta tjedno, najmanje uz gimnastiku koja ima u sebi ne samo ono rastezanje na švedskim ljestvama, nego ima i vježbe koordinacije u prostoru, proprioceptije, snalaženja, tako da se cijelo tijelo privikava na vršenje. Još bih htio reći, kod ovoga i kod skolioza, skolioza i sport. Preporuča se baviti sportom. Prije smo oslobađali djecu odmah fiskulture, niko na fiskulturu, sad je stav obrnut. Jer treba upravo protežirati sport, pogotovo vježbe na zraku, gdje imamo i respiraciju i kardiovaskularni sistem sudjeluje unutra. Izbjegavaju se jasno vježbe kontaktne. Judo, padobranstvo,
i takve stvari. A ostalo se sve preporučuje. Ja se sjećam ovog nastavnika tjelesnog, uvijek nas je forsirao na švedske ljestve. Da. To je izvrst. Da, da, uvijek je insistirao da to moramo. To je dobro, mislim, ali nije to jedina vježba za skolioze. Skolioze imaju puno. Sjećam se toga, ali ne sjećam se ostalih vježbe, ali zato sam uvjeren da imamo gledateljicu u programu. Dobar večer. Dobro večer. Svako dobro. Izvolite. Mogu, ja neću puno, pozdravljam sve u studiju, najprije molim vas lijepo, neću dugo pričati o svojoj dijagnozi, bila sam operirana i dalje teško hodam, da li mi se može kako pomoći? A što ste operirali, draga gospođo? Kralježnicu, 4. i 5. kralježak. Kada? 2010. I koliko problemi traju? Od onda. U nekom dobu dana posebice? Kod hodanja, najviše kod hodanja. Kod mirovanja toliko aha. Ne, nego kod hodanja. Aha, dobro. Hvala vam lijepo na uključenju. Mogu ja prije profesora Buljata dva mišljenja tražim. Dva mišljenja tražim. Da, reći jednu herezu, mislim. Da. Ali to je tako među nama, mislim, ide. Kod operacije kralježnice, prvo je bolje onima koji se operiraju. Nakon 2 godine je gotovo jednako onima koji su se operirali i ovima koji nisu, a nakon 5 godina je bolje onima koji se nisu operirali. Ja sam dovisio kazuistici, ovo je hereza što sam rekao. Dobro. A sad će želim pravi odgovor. Želim vaše mišljenje čuti. Znači, postoje indikacije za operaciju. Normalno, ne znam što je gospođa operirala, vjerojatno diskus herniju. Međutim, uvijek operater nastoji da se sa operacijskim zahvatom prođe što poštednije i oslanja se na to da izvadi dio diska koji ulazi u kanal i pritišće korijen živca. Međutim, nije samo problem diska kod te patologije, tu postoji drugi niz problema. Nekada je tu i suženje kanala kralješničnog kroz koji prolaze sami živci. I sigurno da odstranjenjem diska ne može doći do zadovoljavajućeg rezultata. Tako da ovo što gospođa govori, vjerojatno se radi o stenozi kralješničnog kanala i da bi tu trebalo napraviti dijagnostiku, to potvrditi. Mi kažemo osobito smetnje kod hoda i znamo da nakon pređenih određeni broj metara mora stati, javljaju se bolovi i vjerojatno je tu problem. Znači, treba napraviti kontrolnu magnetsku rezonancu i pregled, na prvom mjestu pregled, pa onda kontrolnu magnetsku rezonancu i onda odlučiti na koji način se može pomoći. Ne operira se sve, operira se 1%, 30% svih problema, tako da da se dosta i konzervativno pomoći, ali to tek nakon kliničkog pregleda, neurologskog statusa i magnetske rezonance. Primarius Buljan, imamo jednu gledateljicu pokret telefona, želi pitanje uputiti vama. Našali ću se malo da bi vedrim tonom došli do kraja emisije, da bi nam svima život bio lakši. Komentirali su vas neki dan gospođe na placu. Jeli? Da, rekli su, onaj sjedi gospodin, onaj sjedi gospodin. Pa ja sam sjedi. Da, i onda sam ja pitao na Brajana, onda sam rekao Primarius Buljan, a da, taj sjedi gospodin. Svaki sjedi, koji emisije sjedi. Da, sjedi gospodin ide upit za vas. Dobar vam večer. Ako je dospio na plac, onda je zbilja popularan. Dobar vam večer. Halo. Halo. Tu smo, gospođo, izvolite. Dobar večer. Doktora Buljana bi lijepo molila. Da. Evo tu je, slušam vas. Doktor Buljan, ja sam kod vas bila u siječnju mjesecu jer sam operirala kuk i kad sam došla kod vas, vi ste ustanovili da mi je taj desni kuk, zapravo moje noge da su dobre, a da je desni kuk produžen za 2 cm i to na krivom mjestu. I ja bi vas sada molila, ja sam vježbe napravila jer ste mi rekli da trebam vježbati mišiće i željela bi doći kod vas da vi to još pregledate i šta trebam dalje činiti. Vašim uključenjem u program već ste osigurali svoj dolazak u NADO centar. Hvala vam na uključenju. Želite prokomentirati? Obično nakon operacije bude noga kraća. Ako noga bude dulja, onda je stvar ili u prevelikoj ili velim predugačkoj protezi ili bude o položaju kuka nakon operacije. To mi zovemo kontraktura kuka. Ako je kuk u malo
odmaknut od sredine tijela. Onda kad približite ovu nogu k njoj, ova noga ispada dulja i ako nije problem u samoj protezi, u operativnom zahvatu, nego je u mekim tkivima. Mm-hmm. I onda se rade vježbe guranja noge preko ove noge, vježbanje da se to pokuša ispraviti neoperativnim putem. Inače, ako baš puno smeta, onda se povisi kraća noga ili se napravi revizijski zahvat. Jasno. Gospodine Buljat, profesore Buljat, vi ste stručnjak za osteoporozu. Teške riječi, nisam stručnjak za osteoporozu, ali sam se u životu bavio problemima osteoporotskih prijeloma kralježnice. Znači, ono, posljedica same osteoporoze. Znači, mi danas imamo situaciju da je screening metoda osteoporoze prijelom. Da li je to prijelom kralježnice, kompresijski prijelom kralježnice, ili je to prijelom palčane kosti, ili je to prijelom kuka. Ali, nažalost, mi imamo često situaciju da se osteoporoza dijagnosticira kod prvog prijeloma. Pravilo bi bilo i dobro bi bilo i preventivno bi bilo da žene koje najviše pogađa osteoporoza nakon menopauze rade redovito mjerenje gustoće kosti ili koštane mase i na taj način bi moglo već liječenjem same osteoporoze spriječiti nastanak prijeloma. Mi danas imamo nekad situaciju da pacijenticu bole leđa ili pacijenta, nekad su tu i muški uključeni, i bole leđa i onda na kraju se napravi rengen slika i na njoj se vidi da su kralješci sprošteni, zaklinjeni. Jeste kad pali? Nikad nisam pala. Nikad nisam pao. Znači, prijelom može nastupiti, osteoporotski prijelom, i onda kad se pacijenti ne sjećaju događaja. Ne sjećaju se traume. Nekad je dovoljno da čvršće sjedne na stražnicu da nastupi sama kompresijska fraktura kralježnice. Znači, o tome bi trebalo voditi računa, posebice kod onih osoba, odnosno žena, iza menopauze, da redovito kontroliraju gustoću kosti, da naprave denzitometriju kostiju i da se na taj način prevenira nastanak prijeloma, osteoporotskih prijeloma kralja. Vratit ću lopticu na početak, dopada mi se vaša skromnost vezana za ono stručnjak. Dobro večer, u programu ste. Halo, dobro večer. Izvolite. Bila sam kod radiologa, snimila sam kičmu. Dijagnoza je ovako postavljena, dosagija jedna i zatim druga dijagnoza je coxarthrosis bilat. Vjerojatno pitanje meni upućeno. Primariju su Buljanu pitanje. Ovako, imam kiflozu C4, C5. Kažu da je prisutna lagana redukcija mineralizacije pokazanih kralježaka. Zatim imam suženje između C5, C6. Lagano suženje između C4, C5. Zatim imam donji dio da je vidljiva unkartoza. Zatim još imam puno, imam prisutno suženje između L5, S1, zatim prisutni manji rubni osot, da, između L4, L5, pa imam L5 u odnosu na S1 kralježak, pa kaže preventabilno vidljivo ovapnjenje stjenke abdominalne aorte. Dobro. Dobro. Prvi dio odgovorim da će... Hvala vam lijepa. Ostavite dokumentaciju, ponesite se s ovom do NADO centra. Buljan Buljac, idemo 1-1. Pitanje manje više upućeno, upućeno svima nama. Dobro. Ono je prvi dio pitanja gdje ste rekli koksalgija i koksatrozis, to su dvije stvari. Koksalgija je samo dijagnoza koja kaže boli me kuk. A koksartroza... To nije dijagnoza. To nije dijagnoza, to je tako, simptom. Poveli boli me zuba, sad ne znam od čega me boli zub. A koksartroza, to je već prava dijagnoza koja upućuje na degenerativne promjene u samom kuku sa suženjem kralježnice, sa stvaranjem različitih degenerativnih cista i u krovu samog acetabuluma i u glavi femura, sa stvaranjem osteofita sa strane koji ograničavaju kretnje i taj proces je, nažalost, nezaustavljiv. Mi ga možemo nešto malo usporiti raznim vježbama, rasteretnim hodom,
hidroterapijom, ali to je nezaustavljiv proces. A s obzirom na ovo što ste rekli da imate i u Kralježnici, što će govoriti profesor Buljak, mislim da i aortu koju ste spomenuli, mislim da vaša degenerativni procesi zaista napreduju i da će, ako vas zdravlje posluži, biti potreban operacijski zahvat na kukovima. Evo, ja bih samo kazao da su napravljene studije, statistike, gdje se degenerativne promjene kralježnice, ovo što gospođa opisuje, vide kako čovjek stari, tako je veći postotak. Recimo, kod mene, možda u mojoj dobi, vide se kod 90% ljudi koji su napravili rengen slike. To još uvijek ne znači bolest. Znači, to je proces našeg života i starenja naše kralježnice. Znači, kad se ljude dosta uzbudi nalaz kralježnice, što ne znači automatski bolest. Zato je potreban klinički pregled da se vidi koje su posljedice tih degenerativnih promjena kralježnice. Veliki postotak ljudi, recimo iznad 60-65 godina, imaju 99% degenerativne promjene kralježnice. Ali to ne znači da je to bolest. Jasno. Rekli bi moji kolege na radiju, Buljat Buljan, 1-1. 1-1. Dobro večer, u programu ste. Dobro večer. Svako dobro. Halo? Pitajte, slušamo vas. Ovako. Ja bih htjela pitati doktora, s obzirom da imam više tih dijagnoza, a htjela bih pitati i u krištenju imam živaca, isto tako 5. i 4. kralježnic, bole me leđa, naravno, bila sam na magnetskoj rezonanci, bila sam kroz neurokirurga i rekao mi je da moram operirati kralježnicu. L4 i L5. Međutim, ja imam i Hans Christian Schiller bolest, koja je povezana sa hipofizom, diabetes insipidus. Pa sam htjela pitati da li tu može se nešto prije operacije napraviti. Imam degenerativne promjene na cijeloj kralježnici. Imam puno toga, pa sada ne čitam sve dijagnoze. Hvala. Htjela je pitati, jel postoji neka druga mogućnost osim operacije? Vidim da vam je doista teško. Hvala vam lijepo što ste se uključili i molim vas, ostavite vaše podatke u režiji. Već sutra se možete obratiti u NADO centru. Primarius Buljan, doktor Buljac. Mi uvijek govorimo da postoji NADO centar. Dakle, prije operacije i bilo čega treba pokušati sa terapijom u NADO centru, jer u 80% slučajeva mi možemo pomoći, pogotovo kod ovakvih stanja. Jel? Ovdje u kombinaciji neće ići skupa ova metabolička bolest i ova mehanička bolest kralježnice, tako da nema smetnji osnovna bolest Hans Christian sa problematikom kralježnice. Ja preporučam gospođi da uzme rengen slike i da dođe k nama, da pokušamo terapiju i samo će se vidjeti. To je uvijek korak prije operacije i nama često neurokirurzi sa naših zagrebačkih klinika prije operacije šalju bolesnike na pokušaj smanjenja boli i smetnja našom metodom distrakcije kičme. Htio bih samo nešto reći. Osnovno u medicini je, a stari Latini su rekli, smanjiti bolesniku bol je božansko djelo. A naš prvi postulat je bolesniku ne naškoditi. Dakle, naša metoda sigurno neće naškoditi, a ako vam pomogne, hvala Bogu. Sudeći po gospođenom glasu, ja bih tako volio da ona bude onih 80% kojima možete pomoći. Idemo pogledati još jedno svjedočanstvo, pa ćemo prokomentirati. Režija, molim. Problem kičma, 4. i 5. kralježnjak su iznucani. I koljena isto, treba već prije 10 godina je trebala operaciju, ali da sam ja radila, gdje se je to radilo? Ja sam radila 30 godina u Njemačkoj i tam mi nisu hteli ništa, nema za mene. I otišla sam tu i tu sam 10 godina. I tu sam svukud bila, isto ništa, dok nisam došla do NADO centra. I tu sam rekla, idem probati još. I prošla sam cijeli Zagreb, sve.
liječnike i niko mi nije pomogao koliko su mi tu pomogli. Dosadno je bilo i sve šaltam televiziju i dođem Z1 i vidim doktor Buljata, a njega znam iz Stuttgarta. I onda sam odmah si zapisala broj telefona, došla i stvarno mi je puno bolje. Super, pristojni, super. Psihologi da odmah vam i psihiš daju neko ozdravljenje. Elektroakupunkturi, to mi super pomogne. Puno bolje, lakše. Nemam bolove. U kičmi uopće bolovi su prestali. Bolje je od kad sam tu 3-4 tjedna. Upamtio sam ovo što je gospođa rekla, gledala sam program Z1 televizije, pogledala emisiju Nado centar i došla sam do Nado centra i gospođa je došla kod profesora Buljeta. Tako je, gospođa je bila u Nado centru kod mene na pregledu. Gospođa je već duže vremena, čak i dok je radila, ona je medicinska sestra i radila je u Njemačkoj i tako. I moja klinika je bila u dobrim odnosima, prijateljskim odnosima sa klinikom u Stuttgartu gdje je i gospođa radila. I tek smo se prvi put vidjeli ovdje u Nado centru. Gospođa je imala jake bolove u križima i ti su, vidite, bolovi riješeni. Mi neke stvari možemo riješiti kao pitanje bola. Međutim, kod gospođe postoji apsolutna stenoza kanala L3, L4 i L4, L5 segmenta koja je potvrđena na magnetskoj rezonanci. Tako da to indicira operacijsko liječenje. Kako gospođa veli da je u svojoj praksi vidjela i neuspjeha u kirurškom liječenju, tako se ipak odlučila za konzervativno liječenje bola i da se eventualno, kad to bude njezina klinička slika dozvoljavala, da se napravi dekompresijska terapija. Jer je gospođa mora, sad je na redukcionoj dijeti i iza toga će ići na dekompresijsku terapiju. Ali sama klinička slika i magnetska rezonansa indiciraju operacijsko liječenje. Nadam se da gledateljica koja je sad pokret telefona nema iste probleme. Dobar večer. Dobar večer. U programu ste. Od prošle godine imam strašno velikih problema. Popila sam više tableta nego što imam kila. Užasno me bole križa i užasno me boli lijevi kuk. Obavila sam i magnetsku i obavila sam i slikanje rengena. Ja bih, da li mogu dobiti drugo mišljenje? Da, mislim, imam hrpu tih papira, bilo bi previše da to čitam sve. Dobit ćete dva mišljenja, od premijera Josa Buljana i od profesora Buljata. Može tako. Da, ja bih napomenuo da je gospođa vaše upute da bude kratka i sažeta, ozbiljno shvatila. Da. A ja sam ostao dužan još jednu informaciju. Da. Za one koji uopće nemaju dokumentaciju, ono liječničku, također se mogu uključiti u program, ali... Ti su najdraži. Ti su najdraži, je li tako? Izvolite. Primarius Buljan, odgovorite. Gospođi? Da. Pa gospođa je uvijek dobrodošla kod nas, upravo svakom simptomatologijom koju ima. Ona govori o bolovima u križima i bolovima u kuku. Ljudi često ne razlikuju šta je bok, a šta je kuk. Mm. Ovo je bok, što je kuk? Ovo je bok. Pokažite nam. Evo ga, ovdje sa strane. Možete i ustati. Ovo je bok. Dobro. Jel?
Dobro. A kuk je ovdje u preponi, u sredini. Znači, boli prepona, jel? Boli prepona kod kartroze, kod kuka. A ovo ide bol od križa koja se spušta prema dolje. Dakle, mi ćemo to... Znači, ako ja osjećam bol u predjelu prepone, to može biti bol kuk. To je kuk. To je rotacija kad pravite ovo, onda se kuk miče ovdje. Ovo je bok. Aha. Evo, to je razlika velika. Neki dan je boljelo to. To je od položaja za vrijeme emisije. Da, ne vidite da non stopa. Također, isto možete vi komentirati. Drago mi je da je primarius Buljan to razjasnio. Naše redovito pitanje je kad pacijenti kažu točno što ih boli, onda pitamo mi dodatno, da li se bol širi u preponu? Jer onda diferencijalno dijagnostički možemo zaključiti da bi bio uz probleme kralježnice, mogao bi biti i problem kuka. Isto tako, bol od kuka se širi i prema koljenu. Nekad ljudi idu prvo pregledati koljeno, a problem je kuka. Tako da to treba točno pacijente pitati da bi mogli u diferencijalnoj dijagnozi razjasniti o kojem problemu bi se moglo raditi i u tom pravcu naše pretrage usmjeriti. Gospodine Nikšić, Nado, nekako liječnici najviše govore, onda vi i ja samo promatramo i slušamo. Zato sam i doveo da pričaju, dosta sam ja ovih godina. Iskustvo i znanje ovdje u obojici. Godine rada i uspješnog djelovanja. Ali otkud crpite nove informacije? Medicina ide, pomiče se. Otkud dobivate nove informacije? Zašto vas ovo pitam? Zato što je malo prije gospodin profesor rekao da dobro je surađivao sa klinikom u Stuttgartu. E, znate moje pitanje. Mislite sad kad smo mi prestali biti aktivni u državnoj službi? U NADO centru. Konkretno u NADO centru. Ko dođe k nama, vidjet će hrpu knjiga na svim stolovima. A to će vidjeti kod nas doma. Dakle, mi stalno slijedimo literaturu. A danas kad smo pričali nešto o osteoporozi, ja bih htio nešto reći, da ne uredim endokrinologe, jer to je grda terapija, teška i koja ne daje trenutne rezultate. Treba, kako godinama se osteoporoza nastala, tako godinama se ona i sanira, da se danas razmatra da li je uzrok osteoporoze gubitak kalcija ili je gubitak natrija, dakle soli. To su velike rasprave. Ja recimo sad sam to čitao prije 3 dana. Pa me zainteresiralo kud to sve ide daleko, na šta ćemo na kraju doći. Kod liječenja, onda se mijenja liječenje same osteoporoze. Uključit ćemo jednu gledateljicu i to je što se uključenja za ovu emisiju tiče. Sve, dobra večer. Dobro večer. U programu ste, draga gospođo. Hvala na pitanju. Hvala vam što me slušate. I sad malo sam zbunjena, iznenada sam vas dobila od kraja emisije. Pozdravljam cijenjene profesore i doktore i želim jednu pomoć. Stara sam 75 godina, koljeno me jako voli i otečeno mi je. Inače, degenerativne promjene su od vratne kralježnice nadalje, a stopalo me izuzetno boli. E, da li mi možete tu pomoći? Da vam ne čitam sve te moje papire. Hvala vam lijepo na uključenju i tako sam sretan što su gledateljice i gledatelji doista doslovce shvatili ono što sam rekao, da ne koriste cijelu liječenju. Važne su upute na početku. Da. Pa profesor Buljat je rekao na početku da godinama te degenerativni procesi napreduju. Nekad je bila granica života 40 godina, pa 50, 60, sada je već pošla i na 80, ali degenerativne promjene i dalje napreduju. Ove promjene koje gospođe imaju, one može biti 3 uzroka. Jedno su trauma, drugo je upala, treće su degenerativne bolesti zbog starosti. Što je karakteristika starosti? Razaranje substrata, razgradnja tijela ili snage organizma, anaboličke nisu toliko jake da je nadoknade. A osnovna i ovih vjerovatno degenerativnih promjena, ako je koljeno otrečeno, onda može biti i reumatoidni artritis, ali obično je dehidracija. Nema tekućine. Hrskavica ostaje bez tekućine i ona degenerira i slabi. Kod takvih godi toplina. Kod onih upalnih godi led. Tako da, kod gospođe će vjerojatno biti što mi velimo ta degenerativne promjene uslijed godina života. I terapija je onda simptomatska, a ako su promjene tako velike, bude i operativna. Idemo sad, idemo unatrag. Sjećate se moje rečenice koje koristim iz emisije u emisiju, bolje spriječiti nego liječiti. Idemo razgovarati o nama, koji smo zdravi. Ako kojim slučajem sumnjam u nešto,
ili kojim slučajem želim samo provjeriti stanje svog organizma, da ne dođem u probleme o kojima govorimo iz emisije u emisiju, što trebam napraviti? Nemojte mi samo odgovoriti standardno liječnički, sistematski, to mi je jasno. Ali konkretno što se križa tiče, što trebam napraviti? Čujte, to je problem koji je prisutan, znači, u sada suvremenoj populaciji. Pobol je velik. Pobol zubi, jednak pobolu kralježnice. Za zube činimo sve i u preventivi, za kralježnicu ništa. Znači, tu je od, može se reći, od doba osovljavanja djeteta, na koji način, do adolescentne dobi, do tih skolioza koje se prekasno nekada prepoznaju, do radne dobi gdje se nekad je posao takav da direktno šteti samoj kralježnici. Posao i rad u prisilnom položaju. Sad smo dalje iza te, dolazi doba menopauze i te osteoporoze, gdje isto tako je važna prevencija, znači mjeriti gustoću kosti i na vrijeme reagirati, do treće dobi u kojoj mi plaćamo sav onaj danak gdje nismo, znači, vodili računa o da adekvatno radimo na našem radnom mjestu, da ne sjedinimo pretjerano, da ne vozimo auto satima, da nakon sati pol vremena ne stanemo, da ne vježbamo kako trbušne, leđne, zdjelične mišiće, da se bavimo športom, što je primarius Buljan napomenuo, da preveniramo sve ove probleme koji se tijekom života događaju. Znači, u problemima kralježnice, nekad, vidite, pretjerana težina može biti pogubna, ne samo za kralježnicu, za kukove, za koljena, ravna stopala. Nekad se to odražava na naša koljena, na naše kukove, na našu kralježnicu i dolazi do problema. Tako da od školske dobi, od jednih školskih pregleda do menadžerskih pregleda, sve bi to trebalo uključiti i kralježnicu i o problemima kralježnice razmišljati. Jasno. Primarius Buljan, samo kratak odgovor na kraju smo emisije. Moramo još vidjeti jedan kratki samo prilog. Mm-hmm. Je li moj trener u pravu kada kaže da ako sam težak 80 kg, da ne bi smio više u benču dizati od 80 kg? Pa nije, kad gledate natjecanja ova, pa i one ženske dižu po 150 kg, jel? Iako ima ona grda jedna usporedba, kad nekome hoćeš nešto zlo, rečiš da Boglja ti čerka bila prvak svijeta u dizanju utega. To je za rekreativni, recimo, bavljanje sporta, je težina... Ali ako nisam profesionalni sportaš... Onda vidim, to je onda rekreativni. To je to, je tako? To je to. Znači, upravo je. Upravo je. Upravo sam ja da ćemo pogledati još gdje se sve mogu pronaći na docentri diljem Lijepe naše. Puštajte. Na kraju smo emisije, još jedna emisija Nado koncept liječenja. Dajem svega 30 sekundi ravnatelju Nado centra, gospodine Nikšić. Nado, izvolite. Evo samo male komentare. Ja sam prvi put gledao isto one priloge kao i vi, ovi gospođa iz, one djevojke iz Slovenije. Dakle, ono što mi se jako svidilo, to što je rekla gospođa, da se tu osjeća kao doma. Dakle, to je nešto što mi jako preferiramo, jednu toplinu, jednu ljudskost. I mislim da smo za ogromnu većinu ljudi zaista takvi i to ćemo i dalje razvijati. Ono što možda u ovim drugim nekim ustanovama nema se vremena, nema te topline, evo to upravo mi želimo razvijati, da imaju jedan zaista prijateljski dom, domaćinski odnos. To mi se svidilo što je rekla. Drugo, sam htio prokomentirati ovo što je rekao profesor Buljat
Žena ima totalnu stenozu spinalnog kanala i to je za operativni zahvat. Međutim, eto, njoj je bolje. Što znači, nemam baš uvijek za sve neka, možda rećemo, racionalna objašnjenja, ali ili mene kao nekog operativca, mene sam zanima funkcija. Može biti i vani disk, a on uopće nema bolove i sve radi. Dakle, mi gledamo to. I ovo sve što je sad bila priča o preventivi, sad me zaista motiviralo da svaku emisiju zadnjih 10 minuta ću posvetiti nečem potpuno novom i za ovu medicinu i za ove, da jedan sklop razmišljanja se počne mijenjati. Dobro da i voditelji djeluju na goste. Primarius Buljan, profesore Buljat, bili ste dobri večeras, 1-1. Ja se nadam da smo bili topli i ljudski, kako bi to rekao gospodin Nikšić. Nado, gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju u još jednom emisiji Nado Centar. Što da vam kažem za sam kraj, osim ono što želim od srca, to je želim vam puno zdravlja, puno duševnog mira i svako dobro. Ja sam Dalibor Bosančić, doviđenja.